U sklopu Dana hrvatskog filma tradicionalno se održava i radionica filmske kritike posvećena filmovima iz natjecateljskog programa. Polaznici za vrijeme trajanja festivala pišu kraće tekstove posvećene, dakle, ove godine mahom igranim, dokumentarnim, eksperimentalnim filmovima prije svega. Po završetku same radionice napisat će i duže problemske tekstove koji će biti objavljeni u Hrvatskom filmskom ljetopisu. Naš film zapravo govori o jednom izlaženju iz traume. Radi se o ženama koje su doživjele zatočeništvo i silovanje u Domovinskom ratu i 27 godina nakon tog događaja prolaze jedne nekonvencionalne radionice osnaživanja koje daju odlične rezultate. A mi smo se najviše bojali kako će u stvari protagonistice reagirati, jer smo im obećali da ako one nešto ne žele staviti u film, da ćemo mi to maknuti. Sve su biti jako lijepo prihvatile i u stvari su nam nekak zahvalne što je sve tako i za njih dobro prošlo. Bili su na premijeri, bili su jako zadovoljne. Kad se nismo bili? 4,5 godine. Je 4,5 godina, a ovako, doslovno. Film je nastao kao preddiplomski završni film na trećoj godini Akademije dramske umjetnosti. I film je u biti sniman dosta hibridno, dosta je bilo dokumentarnih situacija gdje smo bili ajmo uzeti kameru, idemo snimati. Još jedan coming of age film koji se bavi u biti nekako odrastanjem i ulazak u malo kasnije 20. bi ja rekao. Ovo je film koji se snimao 2 godine u mom rodnom gradu Sisku. Snimali smo jedno od najbitnijih zgrada u sisačkom predgrađu Željezara, koja je bila posebna zgrada kojim se proslavljalo 10 godina samoupravljanja i zapravo je trebala biti zgrada kojom bi socijalizam pokazao na koji način bi radnici trebali živjeti u jednom sretnijem razdoblju koje tek slijedi. Mi smo došli 60 godina poslije toga, išli smo provjeriti šta je od te sreće i blagostanja još ostalo. I snimali smo većinu stanara te zgrade 2 godine. Prije svakog prikazivanja filma nemam nikakve očekivanja, tako da sve što se desi može biti samo pozitivno. Nadam se dosta ljudi koje zanima hrvatski film i nadam se da će nas biti što više u dvorani. Sve su misleći da će naći kakvu čarapu sa 100 kuna. To je priča o tome kako se nastaje beskućnik, jer zapravo vrlo rijetko vidimo taj dio aspekta priče o beskućnicima. I zapravo jedna zanimljiva kratka biografija jednog čovjeka koji se zove Hrvoje Gospođić, koji je prije bio novinar, a onda je spletom okolnosti postao beskućnik. Mislim da treba samo ustrajati na priči, da tehnički dio nije toliko bitan u početku. Bitno je naći dobru priču i onda će biti prepoznat. Knjiga je zapravo moj doktorski rad. Trebalo mi je dosta vremena, trebalo mi je više od godinu dana, rekla bih. Očekujem zapravo dosta ljudi s obzirom na to da vjerujem da će doći i dosta kolega i iz filmskog svijeta, ali i iz škole, kao i prijatelja.